Dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Čekanje. Prije 3 godine potpisala sam kredit za stan na 500.000 kuna kroz 10 godina i kako još radim 7 godina, a nešto sam ga prebijala, sada imam kredit na još 7 godina do mirovine. Dakle, čekam 7 godina odterećenje od kredita i zasluženu mirovinu. Čekam i da otplatim namještaj za novi stan u koji se još nisam preselila. A kako sam otplatila 6 od 24 kreditne rate na Go karticu, trebam čekati još 1,5 godinu. Čekam da stignu okvir od kreveta i podnice u narednih 15 dana, a madrac mi je već stigao. Otac mi već godinama živi s karcinomom prostate i bliži se vrijeme njegove smrti, pa svaki dan iščekujem loše vijesti i nadam se da će se čekanje još odužiti. Čekam plaću još 10 dana, te potom i božićnicu koji dan poslije. Čekam već dugih 9 dana kada će doći moj krvni nalaz iz Zagreba, a koji će odlučiti o mojoj daljnjoj sudbini i životu. Čekam petak da po navici i ustaljenom redu popijem kavicu s dragom i frendicom i razmijenim koju ljudsku riječ s osobom koja ima razumijevanje za mene kao i ja za nju. Čekam i radosno iščekujem Božić i Novu godinu, iako znam da ona nikako neće biti bolja od dosadašnjih. Prije 10 dana slikala sam se i poslala svoju digitalnu fotografiju u Zagreb, pa čekam svaki dan poštu i novu liječničku iskaznicu, a račune nalazim redovito u poštanskom kasliću i bez čekanja. Danas od ranog jutra sa staklenim križem na svečano ukrašenom stolu čekam župnika za posvećenje kuće, a kako ne znam točno vrijeme njegovog dolaska, isključila sam muziku da mi kojim slučajem ne bi promaknuo. U čekanju župnika zove me poznanica, te ju ja pitam: "I što ima novoga kod tebe?" A ona mi odgovara: "Snaha mi je trudna mjesec dana, pa čekamo bebu." Uzvraćam joj: "Počekat ćete." Čekam i najdražu osobu u mom životu koja je igrom sudbine u mom kraju, te je obećao sa mnom ručati u obližnjem restoranu u 13 sati. Bacam pogled na sat koji pokazuje 12 sati i 34 minute i beskonačno dosadno, iscrpljujuće i opterećujuće čekanje razbija kucanje župnika i nakon posvećenja moje kuće tračak nade proviruje kroz suncem obasjan prozor mog dnevnog boravka. Zaboravljam čekanje i istrčim iz kuće da na vrijeme stignem do restorana i tu me već čeka on, pa zajedno biramo jelovnik i naručujemo. I dok pijuckamo sok od borovnice i čekamo pržene lignje sa prilozima, gledamo se i iščekujem da vidim hoće li na zapretalom ognjištu opet planuti ljubav. Do sljedećeg susreta. Bog!